Duboko u srcu šume, gdje pravila pišu snagom i instinktom, gospodari divljine kreću u novi dan, divlje svinje. Neustrašive, prilagodljive i uvijek spremne na borbu za opstanak. U februaru priroda još uvijek spava, ali one ne mogu. Hrana je oskudna, a preživljavanje zavisi od neumorne potrage. Korijenje, žir, pa čak i insekti, svaka pronađena stačica može značiti razliku između snage i slabosti. U svijetu divljih svinja hijerarhija se ne poklanja, ona se osvaja. Dva vepra, svaki sa svojom ambicijom, odmiravaju snage. Samo jedan može biti gospodar krda. Februar dolazi, dani postaju duži, a prve promjene u prirodi donose nadu. Još malo i divlje svinje će osjetiti toplinu proljeća, kada će borba za hranu biti lakša, a šume bogatije životom. Sa dolaskom proljeća, novi život započinje. Svinja donosi na svijet mlade, a krda nastavlja svoj vječni ciklus. Uvijek oprezno, uvijek spremno, jer u divljini samo najjači opstaju. Divlje svinje su odličje snage, upornosti i prilagodljivosti. Njihova priča nas uči da preživljavanje nije samo borba, već i zajedništvo, snalažljivost i nepokolebljiva volja za životom. U prirodi kao i u životu opstaju samo oni koji znaju da se izbore sa izazovima. One ne odustaju, a da li bismo i mi trebali.
Ako vam je se svidio video, lajkujte, zapratite kanal i pripremite se za novi video koji uskoro slijedi.